4 garsonów, proszę, coś tylko tam miejsce na centrum. Taki są ludzie, że to będzie mieć to upał. Ona to upał i stać i raz upał je na małe. Jeśli są na okien, tak. To jest klasa, a nie działa. Vratili k sebi HDZ i svjetonazorski, ali ono što sad primarna zadaća jest borba za bolji život u Hrvatskoj. Ovakva rješenja, infrastrukturna rješenja i projekti, dakle, vodi u tom smjeru. Na tome, evo, HDZ 90. stvarao državu, a danas će se boriti za dobar i kvalitetan život u Hrvatskoj. Pa, da li možete prokomentirati ovo iz ispove? Pa, ja bih rađe to ovako, postavio bi jedno pitanje, evo, i sebi i svima nama, zar nije čudno da upravo prije izbora se otvaraju razne obrade, istrage, kazne prijave protiv članova koga? Hrvatske demokratske zajednice. Ja? Dakle, ja mislim da to je još jedan pokušaj da se diskreditira Hrvatsku demokratsku zajednicu, pokušaj da na jedan doista, rekao bih, nekorektan način ova kukuriku koalicija koja definitivno rapidno uništava našu državu gospodarski u ovom momentu pokuša još nešto malo glasova priskrbiti za sebe. Međutim, to je već viđena priča, to je već viđeno, imamo iskustva i ja vjerujem da naši građani prepoznaju takve manipulacije i da upravo zbog toga, zbog ovih pritisaka zadnjih godinu dana na Hrvatsku demokratsku zajednicu, zbog ovih čudnih anketa, zbog čudnih analitičkih uradaka raznih stručnjaka, mi zapravo unatoč svemu tome rastemo. I to je ono što ih očito malo nervira, očito baca ih iz takta. Ali što je možemo? Hrvatski narod je prepoznao drugačiji HDZ nego što je bio. Drugačiji HDZ u onom smislu, i stalno ponavljamo, izbacili smo kriminal i korupciju iz HDZ-a, vratili poštenje i domoljublje. HDZ je prošla svoju katarzu. Vi gledate svaki dan na TV ekranima suđenje nekadašnjim pripadnicima HDZ-a, a i mnogim HDZ-ovcima koji dolaze u neugodnu situaciju da moraju sjediti na onoj klupi za svjedoke. Doći će vrijeme kad će i ostale stranke morati proći takvu katarzu ako želimo imati čistu političku scenu. Hvala lijepo. Molim lijepo. Izvolite. Što kažete na ovu aktualnu vlast na kakve koje smo? Gledajte, to pokazuje kakvim eksperimentima su oni podvrgli Hrvatsku državu. Pogledajte ovom sektoru, dakle, energetike koji je vrlo važan, vitalno važan za Hrvatsku državu. Počeš i od Janafa, pa evo završimo sad na HEP-u, da se oni igraju. Dakle, oni stranački, politički kadroviraju, rade eksperimente, postavljaju nesposobne ljude, pa onda nakon toga mijenjaju i stavljaju vjerojatno isto tako. Sve je to u jednoj, rekao bih, šemi, jednoj igri stranačkih namirivanja dugova i tako dalje. Nije dobro, preozbiljna je situacija, Hrvatska nije njihovo vlasništvo. Svi ti potencijali koje Hrvatska ima, i gospodarski, i energetski, i tako dalje, nisu njihovo vlasništvo, je vlasništvo Hrvatske države i Hrvatskog naroda. I najbolji ljudi moraju biti na čelu takvih institucija o kojima ovisi u konačnici kvaliteta naših života. Hvala vam, vaše mišljenje za predstavljanje. Da. Sigurno sam, naravno. Što ćete popraviti? Sve. Oni su toliko tih stvari uništili da doista je sve spremno za, rekao bih, popravak. Što smatrate na vaše mišljenje, što može slatiti jednom popravku? U gospodinu, gledajte, možete subuzeno spremati za parlamentarne izbore. Imamo pripremljeni gospodarski program, imamo nekoliko velikih projekata, a o tome ćemo raditi kada dođe vrijeme. U svakom slučaju, politika porezne presije, politika koja osiromašuje građana. Jer vi morate znati da u Hrvatskoj mjesečno posao gubi 15 do 17 tisuća ljudi. Zamislite sportsku dvoranu Arena u Zagrebu, koja upravo toliko ljudi prima,
Svaki mjesec se tako jedna dvorana napuni sa ljudima koji su izgubili taj mjesec posla. To je osobna iskaznica ove vlade, to je osobna iskaznica Milanovića koji kaže da i dalje trebamo u tom smjeru. Prema tome, gledajte šta treba popraviti, sve treba popravljati i svi su razlozi da oni što prije odu sa vlasti. Zadnje pitanje je Unija i građani Male Slatine. Što će se promijeniti? Unija, Europska unija. Kako je ulazak u Uniju? Šta će promijeniti? Gledajte, Europska unija, nemojmo se baviti iluzijama, rekao bih. Unija otvara perspektive. Onoliko koliko ćemo znati i umjeti iskoristiti. Dakle, pitanje i fondova, pitanje snalaženja na jednom ogromnom tržištu od 500 milijuna ljudi, na tržištu gdje mi doista možemo biti konkurentni. Za Uniju se treba pripremiti. Bojim se da ova vlast ni te nužne pripreme nije izvršila, ali evo, hvala Bogu, vjerujem da neće dugo, pa ćemo Hrvatsku kao jednu prosperitetnu državu, kvalitetnu državu, prije svega koja ima kvalitetne ljude, znati pozicionirati u Europskoj uniji za godinu dvije dana. Najavili ste zahtjev za prijevremene parlamente. Naravno, nakon što uđemo u Europsku uniju, jer nismo htjeli opstruirati vlast na taj način prije tog povijesnog događaja, 1.7. Međutim, ako smo doista takvi mazohisti, da želimo trpjeti i živjeti u ovoj agoniji sa ovakvom vlašću koja svaki dan radi katastrofalne gafove, ne samo sad više i u tom gospodarskom smislu svjetonazorski, slušajte, vi se od njih možete svašta naslušati. Ako doista želimo živjeti u toj agoniji do kraja njihovog mandata, onda bi to bio apsurd. Naravno da ćemo zatražiti zbog naših građana, ne zbog nas, kao mi moramo sad doći na vlast pa podijeliti funkcije, ne zbog toga. Smisao HDZ-a nije taj. Ponavljam, HDZ je 90. stvorio državu, ovaj put kad dođe na vlast, pobrinut će se da se u ovoj državi dobro živi. Molim.